taj. Pa jo. U srcu osjetiš da to što radiš iz dana u dan, da više ne donosi nikakvo veselje, odnosno trenutci kad dođeš na posao i pitaš se a šta ja tu zapravo radim. Želim živjeti uz more, želim živjeti na otoku, želim živjeti s ljudima, želim živjeti s prirodom, želim živjeti mirno i još k tome želim raditi medicinu. Ne može se niti uzeti napredovanje, niti nazadovanje u karijeri, nego jednostavno promjena karijere. Zbog čega su meni ljudi čestitali na hrabrost? Ja razumijem da je ovaj potez na neki način iracionalan. Zato jer smo mjerila racionalnog svijeta drukčije nego od poteza koji sam ja napravio. Sad stvarno otkrivam ponovno medicinu na ovaj način na koji radim posao. Jer hoćeš, nećeš, bez obzira koliko ti se trudiš u bolničkim uvjetima biti ne samo liječnik, profesionalac, nego i cjelitelj i prijatelj i ne znam, neko uzor tim ljudima, to se ne uspijeva odraditi. Bilo zbog priroda i načina na koji se ta medicina radi, bilo zbog opterećenja kojim su ljudi u institucionalnoj medicini opterećeni. Ovdje je potpuno drugačije. Izoliranost, odnosno mala zajednica, pruža mogućnosti ponovno preispitivanje nekakvih temeljnih postulata, što bolest jest, što medicina jest, što isciljenje jest, što zdravlje u konačnici jest. Znači, svi oni problemi koji mene muče kao, ajmo tako reći, liječnika koji razmišlja o poslu koji radi, ja mogu tu otkrivati gdje je zapravo možda i nešto krenulo po krivu. Ja kad sam istupio nogom na otok, kad sam donesao odluku ostaću na otoku, ja sam shvatio da se radi o poslanju. Doktore, evo, završilo nam je radno vrijeme, pa vas ja molila da pogledate, dobili smo poziv, idemo u kućnu posjetu. Krećemo. Zanima me, ako ih idem pržit, da li kad ih odmrznem, treba mi skroz posušiti i staviti u brašno? U oštro brašno. I u vrelo ulje. I u vrelo ulje? Da, ne u malo, nego ono malo. To znam. O, lijepa naša. Dobar dan. Dobro. Ajde. Najstarija crkva na Mljetu, nema otac, sin, idu sutra, nego samo otac. Ja sam to čitao, sve sad to pročitao. To vam je tako. Ajde, dragi, uđi. Ja i ja mislim. Eto, uđi, mi smo se dobro pročitali. Mene kičme brojiti možda nešto, ja te mogu se prigledati. Mogu, sve mogu. Pa dobar je taj tlak, a uzimate kakve lijekove za tlak? Ne. Bez to je bez terapije. Terapija mi je, to mi je za očite. Ja sam zadovoljan s ovim vrijednostima šećera i tlaka. To je okej. Okay. E, rekam da vam... To je u redu. To je sve okej. Okay. Hvala vam. Ništa tu ne bi mijenjali. Mislim da su meni dragocjeni svaki kontakti koji imam sa ljudima. Često zaboravimo koliko nam tuđe ljudsko postojanje može dovesti nekakav istinu život. Svaka komunikacija sa svakim čovjekom koji dođe u tvoju blizinu, ako ima nekako zaista autentično iskustvo, on to može podijeliti s tobom, na neki način te oplemeniti. Šteta, htjeli smo čaj popiti. Od domaćih biljaka. Kako ja volim ovo mjesto, ovo je meni ovdje. Dobar dan. Ima? Ima li nam koga? Ima jedna. Dobro. So, ovaj se punije. Evo je, Adri. Ja ću ovaj. U istom lavoru.
E, kako bi ovo bilo kontra pravila sepse, ja sepse. Srećom, ne idemo ništa operirati. To je, veli, da to ne, da toga nema nigde u svijetu, osim u Hrvata, da je taj propuh toliko veliki problem. Je, moja mjesa, znaš. Šta ovako treba, Marija? Ovako, ukak meni pukam bi ovako, ću zatvori vrata. Hajde, ja ću zatvori. Ja sam za propuh. Rekli smo da nema propuha. Ovako, grlo. Šta je bilo? Grlo me bolio četvrtka već. Dobro. I sad ja sve ću biti bolje. Uh-huh. Ovo ništa ne boli, jel da? Ne. Nema niti linkni šora. Kud idemo mi još? Idemo, da, tu u Marjanoviću imamo kućnu posjetu i... Onda hvala lijepa, svako vam dobro, živjeli, Bog. Bog, čao. One koji leže u krevetu stavu. Da, sestri. Jesu, to si ti? I muž i žena ovo. Bog! Bog! Čekate nas! Evo, ja čekam ovaj doktor. Polako. Evo, sve ćemo redom. Ovo je moj zadnji pregled, da sam bio. Jeste li za što popit? A, hoću li kafu lista stavim? Nećemo, hvala. Ono što sam Magdu pitao u jednom momentu, kako će mene prihvatiti ljudi. Meni je bilo strah da li uopće neko koji dolazi sa sjevera, ko nekakav došljak, da li taj došljak može biti prihvaćen u ovakvoj jednoj zajednici. Magda mi je tad rekla, kakav si ti prema njima, takav će biti oni prema tebi. Meni se strašno sviđala ta rečenica i pomogla mi je da izvučem na površinu svu svoju otvorenost koju imam u sebi i da pristupim njima na taj način. Kovačička. Ej, alo! Ela, doktore! Ej! Kojim dobrom? Daj me tebe da vidim. Super! Čudi me da neko drugi nije čuo tvoj glas. Odnosno, niko se nije javio. Stvarno se niko nije javio na prvi natječaj koji ste dali. Na prvi natječaj se niko nije javio. Ravnatelj je rekao, ono, ne možete ići u mirovinu dok vi ne nađete zamjeru. Sam rekao, okej, ako je to tako, ajmo onda u akciju. Otišlo na moje cirkularno pismo svim prijateljima, kako inače im čestitam novu godinu, tako na sve te adrese. I zbilja, ono, odgovor je bio fenomenalan. U roku 2 dana je na svim portalima bilo. Treći dan je bila televizija i stvarno je, ono, išlo je onako da, ko šumski požar. Da nije bilo tog pisma, zapravo ne bi niti mene bilo ovdje. Vjerojatno, ne bi mi na kraju pameti bilo da idem gledati oglase za posao. Ja sam došao iz nekakvog dežurstva. Dan iza tog dežurstva sam se osjećao grozno. Ja sam shvatio, pa šta radim sa tim svojim životom? Idemo napraviti nekakvu... Ne mogu više se osjećati toliko teško kad dođem na posao. Čim sam čuo tvoj glas, čim sam čuo način na koji ti govoriš, dišeš, osjetio sam mladost, osjetio sam otok, sve sam osjetio u tom momentu, ja sam znao da ću ja doći tu. Ja sam stvarno u tom momentu znao da je ta stvar već dovršena i ti se sjećao se na taj dan, zapravo ja sam taj dan napisao otkaz, drugi dan sam dao otkaz. Ti si mi još si mi rekla, pa ti sigurno možeš povući taj otkaz. Ja sam rekao ne. Nakon puno godina se osjećam ponovno doktor. Znaš, na onaj način da sam u kontaktu, da je izbrisala se ta sterilnost tih prostora bolničkih i postao sam čovjek kraj pacijenta, kraj čovjeka kojemu je potrebna pomoć. Slušaj, ne misliš da je ovo ovako zagarantirano, ovo med, mlijeko i rock and roll? Biće ti situacija teških, bit će situacija kad po noći, po nevremenu dižeš prodlučke kapetanije, ideš sa pacijentom negdje u podpalublju, ga reanimiraš. Ali evo, ja se ne bi mijenjala za moj život sa svim tim teškim situacijama koje sam imala ni sa kim drugim iz medicine i mislim da si napravio dobru odluku što si došao. Ja sam tu da ti uvijek pomognem i evo, uvijek sam govorila godinama kad odem u mirovinu, prvo stvar što će biti poklopac od toaleta i mobitel flaš da ga se riješim, ali evo, zahvaljujući tebi ostaje mobitel u džepu tako da me ti možeš nazvati kad ti treba. Baš ti hvala što si me dovela ovdje. Hvala tebi što si došao.
Kad sam prvi put došao na otok, bilo jako hladno i mračno i zapravo jedno je svjetlo svjetlilo u pomeni tu odmah kraj jezera i prestrašio sam se, mislio sam ja ne bi mogu, ja neću moći živjeti na ovakvom mjestu gdje nema ljudi. I onda sam drugo jutro krenuo trčati oko jezera, ovo zapravo nije jezero, ovo je more. Shvatio sam da nisam nikad trčao na ljepšem mjestu. Trčanje maratona je stvarno trening glave, trening duha i jedne oslobođenosti od bola, patnje. Jer neminovno je tijekom trčanja tih 42 km da ti se dese krize koje moraš onda i pretrčati i ići dalje samo prema tom cilju. A isto tako je i sa Ironmanom zbog kojeg sam zapravo i dobio posao jer je Magda oduševala da sam završio Ironman. Nisam ja nikakav super sportaš, ali odradio sam to. Zato mi je stvarno trebalo velika snaga da bi zdržao. Ovi mostovi koje smo prošli na ovom putu, da, stvarno su veze između onog sjevera i ovog juga. I mostovi koji su nastali zbog tog prokopa, evo ga, i ova simbolika izlječenja nekakvoga je izlječenje i moje i nadam se da će to biti izlječenje i ljudi koji će doći u moju blizinu kojima ću imati priliku pomoći. Volio bi da se ljudi ponovno vrate sebi samima. To je najbolji put da nađu mir, a možda je to vraćanje samom sebi lakše na ovakvom jednom mjestu. Volio bi da ova mjesta koja sam tu vidio, koja su zaista izuzetna, možda skroz nekoliko godina, budu puna mladih obitelji, djece. Mislim da bi to bilo velika, velika sreća i za mene i zapravo pokazatelj da je ovo bio pravi potez. Definitivno slušati svoje srce. Tu su svi odgovori zapravo unutra. Sve se tu čuje unutra.